Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo sličnost trouglova. Ovo je zadatak za prvu godinu srednje škole. U trouglu ABC duž DE je paralelna sa BC. Naći AE, dakle tražimo ovo ovde, obeležit ću ga sa X, ako je BA, BA to je cijela ova dužina ovde, 12 cm, AD, to je ova dužina ovde, 4 cm i CA. CA je cijela dužina ovde, jednako 24 cm. S obzirom da imamo da je DE paralelno sa BC, onda će važiti da je AC prema AE jednako. Dakle, prvo sam uzela stranicu dužeg, odnosno većeg trougla, pa ću to dole isto uraditi. Uzeću prvo AB pa kroz AD. I ovdje imamo ovu razmeru, odnosno imamo da je 24 kroz x jednako 12 kroz 4. Ovo može unakrasno da se pomnoži, pa imamo da je 4 puta 24 jednako x puta 12, odnosno sledi da je x jednako 4 puta 24 pa kroz 12. 12 i 24 se skrati, gore ostane 2, pa je x jednako 8 cm. I eto, rešili smo i ovaj zadatak. Idemo na drugi primer. Tražimo CE, dakle ovdje ću obeležiti sa x ovu dužinu. Ako je BA, BA, dakle cijela ova dužina, 15 cm, BD, dakle ovaj delić ovdje, 3 cm. Ako je ovo 3, onda mi odmah imamo i da je ovo ovdje 12 cm. CA, dakle, to je cijela ova dužina, je jednaka 25 cm. Dobro. Ovaj deo ovdje će u stvari biti 25 minus x. Dakle, dužina odavde do ovdje je 25 minus x. I sad, kao i malo pre, imamo da je AC prema AE jednako AB prema AD. AC nam je 25, AE nam je 25 minus x, da je jednako, AB nam je 15, a AD nam je 12. Unakrasno množimo, 25 puta 12 je jednako 15 puta u zagradi 25 minus x. Ja volim da skraćujem, pa ću ovo zapisati kao 25 minus x je jednako 25 puta 12 pa kroz 15. Skratimo 15 i 25 sa 5. Ovdje 3, gore ostane 5. 3 i 12 skratimo sa 3, gore ostane 4. Pa dobijem da je 25 minus x jednako 5 puta 4, što je 20. X će biti 25 minus 20, x će biti 5 cm. I eto, našli smo koliko iznosi CE. Idemo na treći primjer. CA, dakle tražimo sada CA, ako je BD, to je ovo ovdje, 6 cm, AD, 14, što znači cijela dužina će biti 20 cm. AE, to je ovo ovdje, je jednako 7 cm, a CA, odnosno AC, smo rekli da je x. Dakle, imamo da je AC kroz AE u drugom trouglu jednako AB u prvom trouglu kroz AD u drugom trouglu. AC mi je x, AE mi je 7, da je jednako AB nam je 20, a AD nam je 14. Unakrsno množimo,
14 puta x je jednako 7 puta 20, x je jednako 7 puta 20 kroz 14. Izvršimo skraćivanje i dobit ćemo da je x jednako 10 cm. Dakle, CA nam je 10 cm. Dakle, to je sve za ovaj video. Pozdrav!